dobro puhnula. Super. Pa najbolje kako kad pluća ima. Daj, evo ti. Pusa. Da mene malo snimi. Evo da snimimo malo našeg dragog predsjednika s pogledom na Pomorski muzej i naravno žujica u ruci. Znaš kako se rijeka zove? Neku poeziju nabaciti. Kaj? Mutuala. Mutuala. Mutuala, nekakva. Kako seksi je ovo bilo. Pa recite nešto. Baš je zakon. Baš je zakon, Žuja. Ajde da vidimo još jedan taj seksi potez. U Gdańsku smo. Dobro. Znači to je sjeverna luka u Poljskoj. Grad vrlo posjeća na Amsterdam i takve gradove po arhitekturi kuća. Motoava nije mutava, već je smeđa, ali žuja je malo rijeđa. Pošto smo u Poljskoj, a ne u Hrvatskoj. Ali gdje god dođem, bez žuje ne prođem. Opa. Nice, bravo. Žuje zakon.